Dakle, ovako, do kraja tjedna ćemo predstaviti kandidata za premijera na jedan nekonvencionalan način, a onda ćemo službeno zajedno, s obzirom da smo najavili da ćemo kandidata predstaviti zajedno sa programom, dakle imat ćemo i to predstavljanje kandidata i samog programa na konvencionalan i služben način. Ajmo to tako. Ne, dakle, do kraja tjedna ide ovo, a onda vrlo vjerojatno kroz idući tjedan ćemo imati za vas medije i sve ostale i javnost predstavljanje kandidata i samog programa. Mislim da ćemo do kraja tjedna i predstaviti slogan, a onda ćemo nositelje izbornih jedinica vrlo vjerojatno nakon programa i samog kandidata. Dakle, ako gledamo ove plaćene ankete, koalicija Mosta i Suverenista je treća politička snaga uvjerljivo u zemlji i uvjereni smo da ćemo biti najveće iznenađenje ovih izbora unatoč tome što nam se konstantno pokušava, dakle, podmetnuti noga nekako i preko tih anketa, ali preko dijela medija. Ljudi su prepoznali, dakle, ovu našu borbu i za Hrvatsku slobodnu od korupcije, Hrvatsku u kojoj će svaki čovjek moći dobro živjeti od svoga rada i od svog poštenog rada, ali ovu našu borbu, dakle, i tijekom onih suludih mjera koje su se nametale za vrijeme pandemije koronavirusa, ali i borbu za sigurnost svih hrvatskih građana, jer smo jedina politička snaga koja je zahtijevala izlazak vojske na državnu granicu. Tako da, što se tiče ostalih, mi smo imali želju, s obzirom da se Karolina Vidović Krišto, kao i mi, bori protiv korupcije, ali koliko vidim iz njenih izjava, ona želi ovaj put solo na izbore. Moguće po nekim izbornim jedinicama neovisni kandidati ili neke manje stranke, ali ovo je ova okosnica i kompozicija s kojom izlazimo na izbore.